Jučer sam imao jednu zanimljivu situaciju o kojoj ću definitivno napraviti video vjerojatno već sutra. No, kada sam danas pogledao temu svojih prethodnih par videa, shvatio sam kako je vrijeme da ponovno odem na jebeni indeks i vidim kakvih li divnih vijesti imamo. Ovu temu sam vidio iz konto da su par mojih prijatelja jučer pričali baš o ovoj temi, tako da sam čim sam je vidio znao da moram napraviti video i malo popričati o ovome. Naslov članka je u Zagrebu ubio čovjeka nožem, pajlaj su cijelu noć. Dobio 12 godina zatvora. Čim sam vidio naslov članka, mislio sam si kako je uspio dobiti samo 12 godina. Iskreno, još nisam niti jednom pročitao članak jer nisam imao vremena, ali sada ćemo ga zajedno pročitati i malo popričati o njemu. Naravno, ako se ne slažete sa mnom ili mislite da sam krivo iznio činjenicu, komentirajte to, jer volim čitati komentare. Županijski sud danas je na 12 godina zatvora nepravomoćno osudio Marka Kartaliju, 38, za ubojstvo Alena Badanka, 55, kojega je nakon zajedničkog alkoholiziranja usmrtio nožem u sječnju 2022. na Zagrebačkoj knežiji. Kartali je, uz zatvorsku kaznu, izrečena mjera obaveznog liječenja od ovisnosti o alkoholu, a oslobođen je plaćanja troškova sudskog postupka i braniteljice koja mu je dodjeljena po službenoj dužnosti. Koliko vas je uopće čulo za ovu situaciju od prije? Vidim sada da piše da se ovo dogodilo prije više od godinu dana, ali iskreno ovo je prvi put da ja osobno čujem za ovu situaciju. Koliko sam skužio i tih par mojih prijatelja koji su jučer pričali baš o ovoj situaciji su isto prvi put čuli za nju. Možda sam u krivu, Vjerojatno i jesam čim se tema dogodila 2022. ali nema veze. Za vas koje ne znaju što je nepravomoćna presuda, jer ja na primjer nisam znao šta je to, sada ću vam pročitati što piše na Wikipediji, parnica je, dakle, postupak ili odnos koji nastaje između stranaka i suda kada je tužba, kojom je tužitelj pokrenuo parnični postupak, dostade na tuženiku kako bi sud nakon provedenoga postupka odlučio o osnovanosti tužbenoga zahtjeva za pružanje određene pravne zaštite subjektivnim građanskim pravima za koja tužitelj tvrdi da su povrijeđena ili ugrožena. U trenutku dostave tužbe tuženiku parnica počinje teći, dakle dolazi do litis pendencije, li su pendet. Ona traje do pravomoćnog okončanja postupka. Drugim riječima, ovaj čovjek ima jako dobrog odvjetnika. Mislim, ako ubiješ čovjeka i sve što dobiješ je samo 12 godina robije i liječenja od alkohola, oprosti, ali ili si neka bitna osoba s puno veza ili imaš dobrog odjetnika. Nikada nisam čuo za Marka Kartaliju tako da vjerujem da samo ima jako dobrog odjetnika. Sada, idemo malo na to kako su se ova dva čovjeka uopće doveli u ovakvu situaciju. Optužnica je Kartaliju teretila da je 23. siječnja 2022. nešto nakon 5 sati, u kući u Prozovskoj ulici nožem ubo badanka u prsa i nadkoljenicu lijeve noge, uslijed čega je badanjak iskrvario i preminuo. Ubojstvu je prethodilo zajedničko konzumiranje alkohola u kući koju je koristio badanjak. Sutkinja Žiljka Skomeršić je, obrazlažući presudu, kazala kako je neosporno da su badanjak i Kartalija zajedno pajlaju u noći ubojstva, što potvrđuju i snimke videonadzora trgovine u koje su kupili cigarete i bocu vodke. Istaknula je da su biološkim vještačenjem noža koji je nađen pored badankovog tijela pronađeni tragovi žrtvete badankovi kartali kartalin DNK, kao i da je medicinskim vještačenjem utvrđeno da su ozljede mogle nastati od tog noža. Dodala je da sud nije povjerovao kartalinim iskazima koji su bili konfuzni i koje su opovrgli drugi dokazi. Ovdje nigdje ne piše motiv za ubojstvo, tako da ću pretpostaviti da je samo riječ o previše pijanom čovjeku. Pretpostavljam također da je Marko mentalno nestabilan čovjek, jer tko se još napije sa svojim prijateljima i odluči da će izbosti jednog od tih prijatelja do smrti. Ima možda čak i par kandidata iz svojeg društva koji su nasilni kada se napiju, ali kao prvo nisu nasilni prema svojim prijateljima, nego prema drugim rendam ljudima i definitivno netoliko nasilni da bi ih izboli. Shvaćam agresiju kada si pijan, Dogodilo se i meni više puta da kada sam pijan jednostavno mi se radi neko sranje i udara mi se bilo što što mi stane na put. Ovaj čovjek mora biti sretan što je dobio ovako malu kaznu, vjerojatno i jest, ali vjerojatno ju je i dobio jer je bio pijan, a pretpostavljam da je i mentalna nestabilnost bila faktor u presudi, jer ne bih rekao da je čovjek mentalno stabilan. Što vi mislite o svemu ovome, pišite u komentarima, odgovaram na svaki komentar, osim ako je retardiran. Hvala vam što ste gledali ovaj video. Ako ste uživali u ovome videu, ostavite like, preplatite se ako ste novi na kanalu, manje od 3% vas je pretplaćeno, zapratite me na TikToku i čujemo se u idućem videu.